dogovora. Iz 2 km na ovaj na mobitu. Pogledaj malo na kartu, počuli. Što dolazi prije Ligra, pa Petrinja, tako? Pa nije, do Petrinje je cesta prva liga, tako? Svi ja kad dobu vam svoje. Znaš kad znamo počme, imamo namješta, imaš tabele, dvor do centra 26 km. Do centra 26 km. To ti ovako cesta ima. Petrinje, da nama imaš još uro vrimena vozi. I namista ti još ne asfaltira, moraš u prvoj vozi. Ako je kod rata ostala tako da... Thank you.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. I putimo sada spasitelju našem Isusu Hristu našu molitvu za poginulu braću koji su evo dali ono najdragocijenije što su imali, a to je svoj život. I to je nešto najveće. Sam Isus kaže u evanđelju da nema veće ljubavi od te nego da neko položi svoj život za svoju braću i sestru. Evo, iz zahvalnosti prema toj žrtvi putimo sada svoju molitvu za njih, Gospodine. Tebi, Gospodine, smirno preporučujemo svoju braću i sestre. Njih si u ovom smrtnom životu paratio beskrajnom ljubavi. Oslobodi ih sada od svih zala. Daj im ući u vječni pokoj. Molimo stoga tvoju blagost, pošto je uminulo sve što je bilo. Dobrostivo ih dovedi u raj svoj, gdje neće više biti ni tuge, ni jauka, ni boli, već mir i radost sa Sinom tvojim i Duhom Svetim, u vijeke vjekova. Amen. Zajedno pomolimo se Gospodinu Bogu našemu za preminulu braću i za cijelu crkvu i za mir u svijetu i za naše spasenje. Za sve pastire crkve da mogu i sami dijelima izvršiti što riječju propovijedaju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji vode javne poslove u našoj zemlji da promiču pravdu i mir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koje more duhovne i tjelesne boli, neka nikada ne pomisle da si ih ti napustio, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za poginule branitelje, da ih obdariš blaženstvom i pružiš im mjesto sa svetima i izabranima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve vjerne preminule, da im daš mjesto u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Gospodine, usliši nas. A sada izmolimo molitvu Gospodnju za njih. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Svemogući Bože, po Sinu svome Isusu Kristu, umrlom na križu, uništio si i našu smrt. Po njem si i dok je u grobu počivao i kad je od mrtvih pobjednički ustao, posvetio grobove, te nam čudesno vratio život i besmrtnost. Primi naše molbe za sve koji su umrli i koji su ukopani u Kristu, iščekuju blaženu nadu skrsnuća. Bože živi i mrtvi, udijeli milostivo da te oni koji su te na zemlji vjerom priznavali u nebu dovijeka blaženo slave. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, počivali u miru. Amen. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božjem počivali u miru. Amen. Gospodin s vama. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Hvala.
9.73 Ivo Čo. Ne, Ivo se to želi. Ajde, ajde živjeti. Odmah izbora.